Ovo su listovi kadulje, Salvia officinalis. Biljka koja raste po jako surim krajevima i ovog časa se i nalazimo u jednom surom kraju u blizini Hercegovine, u pozadini obale. Vidimo kamen i vrlo siromašnu makiju oko sebe. I u takvim uvjetima raste kadulja, koja je jedna od najljekovitijih biljaka koje srećemo u našem podneblju. Naravno da je teško izdvojiti kao jednu biljku, kao posebno ljekovitu, jer ih imamo toliko, ali je jedna od najljekovitijih biljaka. Još u rimsko doba se koristila i to za mnoge bolesti i kažu da je jedan od velikih latinskih pjesnika pisao stihove kadulji i u toj pjesmi napisao kako uopće može umrijeti čovjek koji u svome vrtu ima kadulju. Pa evo i to nam vrlo jako metaforički govori o njenoj ljekovitosti. Njen miris nije dopadljiv, njen miris nije cvjetni, njen miris nije nešto što bi koristili za ugodu. Međutim, kada ste svjesni njene moći, njene snage, onda vam postane vrlo ugodan. Kadulja je biljka koju ćemo koristiti ako nam nedostaje snage, ako nam nedostaje upornosti, ako se osjećamo apatično, depresivno, tlak nam je prenizak, poznata je po tome što podiže tlak. Poznata je kao čistač organizma, znači redovno korištenje kadulje u mirisnoj svjetiljci ili u kupki ili u dodatku vlastitoj kozmetici činit će da će se naše tijelo polako početi čistiti, da će se limfni protok aktivirati, cirkulacija će ojačati i nakon nekog vremena osjetit ćemo da nam životna energija sveukupno raste, da se osjećamo puno svježiji, puno snažniji, da kompletna kreativna energija je porasla i količina snage koju imamo na raspolaganju da nam je porasla. Od specifičnosti njenog djelovanja trebamo se uvijek sjetiti da je izvanredna pomoć kod krvarenja desni. Znači staviti 2-3 kapi na četkicu kod pranja zuba i to raditi svakodnevno i vidjet ćete nakon nekoliko dana već će se reducirati krvarenje desni. Njena osobina je isto tako da dezodorira i da smanjuje znojenje, znači možemo ju dodavati u dezodoranse koje sami radimo. I isto tako možemo raditi puder, na primjer, za stopala koja se znoje. U sodu bikarbonu nakapati nekoliko kapi kadulje i naprašiti cipele ili naprašiti svoja stopala. Još jedna specifičnost kadulje je da djeluje regulirajuće na poremećaje štitne žlijezde. Znači, ako nema poremećaja, ako je naša štitna žlijezda u harmoniji, kadulja će biti tu kao jedno ulje koje nam daje snagu i čisti naš organizam. Međutim, ako postoji pomak prema hipotireozi ili hipertireozi, kadulja će pomoći našem tijelu da vrati štitnjaču u ravnotežu. Na energetskoj razini kadulju poznamo kao ulje koje djeluje na način da nam olakšava življenje naše istine i izgovaranje naše istine. Znači, ako imate nešto što nekom želite izgovoriti, a neugodno vam je, ne ide vam od ruke, ako ima neka prepirka koje se plašite, ako možda trebate nastupiti na javnom nastupu, glumac ste ili ste govornik, a stislo vam se grlo, ne ide vam od ruke, par kapi kadulje, grgljane, pomoći će vam da se opuste glasnice i da vaš govor, vaša istina izađe puno slobodnije na površinu. Pa evo, zaigrajte se s kaduljom, uvrstite ju u vašu zbirku eteričnih ulja i otkrite u čemu vas sve može podržati.